Danas će biti nastavak ove naše priče o izgubljenom sinu i to četvrti dio. Ja ću samo ukratko ponoviti ova prva tri dijela. Prvi dio je bio kad je mlađi sin tražio svoj dio baštine i to je bila prva tema. Daj mi moj dio baštine, daj mi ono što meni pripada i ja odlazim od tebe. Uzeti dio od Boga, oca, ono što mi pripada i otići od njega, već je put u nevolju, da ne kažem u propast. Znači, on je uzeo dio koji mu je pripadao, jer ne shvaćajući da je najbolji dio biti s ocem. Znamo da je u ovoj priči otac slika i Boga oca. Znači, najbolji dio je biti sa njim. Ne uzeti od njega bilo talenat, bilo šta drugo i tako dalje. Druga tema je bila da je krenuo u daleku zemlju. Pa smo govorili o tome kako je daleka zemlja svako mjesto koje, na kojem je čovjek udaljen zapravo od Boga. Svaki grijeh, svaka stvar koja je kontra Božoj volji je udaljavanje od njega, što znači da je čovjek u dalekoj zemlji. Znači, može biti u istoj kući, u istom stanu, u istom gradu, ne mora mijenjati položaj, a da je sve dalje i dalje od svoga oca. Treća tema je bila kako je on dospio među svinje, kako je nastala ljuta glad u onoj zemlji i kako je uzalu tražio da nasiti trbuh ljuskama od mahuna, ali nikoga nije bilo. I onda smo govorili o tome kako je dobro da nije nikoga bilo, da mu dade ljuske od mahuna, jer bi se on zadovoljio ljuskama od mahuna i ne bi došao do ključne spoznaje. Povratak ocu. Govorili smo kako se ljudi danas site mnogim ljuskama od mahuna u prenesenom značenju i to im zapravo odugovlači, otežava put povratka ocu. Danas četvrta tema. Što to znači doći k sebi? Što to znači doći k sebi? Jer ovdje i čitamo, znači Luka 15. poglavlje, pročitat ću od 16. stiha. Uzalud je čeznuo da bar jedno napuni trbuh ljuskama od mahuna, što su ih jele svinje, ali mu ih nitko nije davao. Tada dođe k sebi i reče: koliko najamnika u moga oca obiluje kruhom, a ja ovdje umirem od gladi. Ustat ću, poći ću ocu svome, pa mu reći: oče, sagriješi Bogu i tebi. Nisam više dostojan da se zovem tvojim sinom. Primi me kao jednog od svojih najamnika. Diže se i krenu svome ocu. Dok je još bio daleko, opazi ga njegov otac i sažali mu se, te poleti, pade mu oko vrata i izljubi ga. A sin mu reče: oče, sagriješi Bogu i tebi. Nisam više dostojan da se zovem tvojim sinom. I tako dalje. Kako je to mlađi sin došao k sebi? Pazite, ovdje je napisano jednostavno. Tada dođe k sebi. Kada je to? Evo ovako. Kako to čovjek može doći k sebi? Jel? Kad ljudi kažu daj priberi se. Dođi sebi. Znači negdje je daleko čovjek. Kako je ovdje u ovom slučaju mlađi sin došao k sebi? Najprije uviđamo okolnosti kao uvertiru ka dolaženju k sebi. Uvertira je bila ova: gubitak dobivenog dijela, potrošio je sve. Drugo, to su bile, znači, okolnosti kao uvertira u dolaženje k sebi. Ljuta glad u onoj zemlji, još se poklopilo drugih stvari koje nisu njegova zasluga, nego jednostavno je tako bilo. Treća stvar, samoća. Nije bilo nikoga da ga razumije. I to je bilo dobro. To je bilo dobro. I nije bilo nikoga da mu pomogne. I to je bilo dobro. U kontekstu, ako pratimo nit, onda razumijemo ovo. To je bilo dobro. To je bila uvertira u dolaženju k sebi. Dalje, tu se sigurno nasložila
i njegova nesretnost, pa i strah. Što će biti sa mnom? Mnogi ljudi dođu do ove točke da izgube sve ili izgube nešto ključno važno i nema nikoga koji ih tako dobro može razumjeti, pomoć u onome što bi oni htjeli. Pa na toj točci upadnu neki u depresiju i tamo ostanu. Ili upadnu u samosažaljenje i tamo ostanu. Pravo dolaženje k sebi otkrivamo u ovom ovdje 17. stihu. Pažljivo ga pogledajmo. Tada dođe k sebi i reče: koliko najamnika u moga oca obiluje kruhom? Ovaj trenutak je bitan. Jer on ovdje vidi što je to kod oca. On je mogao cijelo vrijeme, puno prije vidjeti što je to kod oca, je li tako? Ali očito je trebao jedan pritisak. U njegovom slučaju vrlo, vrlo veliki pritisak do krajnjih granica. I vidio je, kaže, koliko najamnika u moga oca obiluje kruhom. Pazite, u ovoj rečenici je sve. U ovoj rečenici je otac, znači kod oca, u blizini oca. Dalje, kruh. A znamo da je kruh i slika života. Isus kaže, ja sam kruh života. Tako. U moga oca je kruh. I kaže, najamnici, oni koji tamo služe, obiluju kruhom. Ovo je više od kruha i kolača. Ovo je, znači, njegova spoznaja, kaže, tada dođe k sebi i kaže, koliko najamnika u moga oca, on vidi život. On vidi život kod oca. Vidi u svome srcu, u svome duhu. Vidi da je tamo život. I onda druga slika, nastavak ovoga stiha. A ja ovdje umirem od gladi. Kaže, a ja, Pero, Mate, Ivo, ovdje, na ovom mjestu, umirem od gladi. Hoće reći, ovo je mjesto smrt ili ovo mjesto vodi ka smrti. Tko? Ja? Što? Umire? Gdje? Daleko od oca. Od čega? Od gladi. Od kakve gladi? Od nedostatka Boga Oca u svome srcu, u svojoj blizini. Znači, tada dođe k sebi. Jedan drugi prijevod kaže, došavši k sebi, reče ovo. Znači, to je jedan trenutak da je on vidio što je kod oca i što je ovdje gdje se sada nalazi. Mlađi sin, dakle, kao da je rekao, moj problem nije to što sam sve potrošio. Mlađi sin u tom trenutku kaže, moj problem nije moja glad u trbuhu. Moj problem nije to što mi nitko ne može pomoći. Moj problem je to što sam otišao od oca. Vidite, spoznaju. Znači, pogledajte, govorimo o pravom dolaženju k sebi. Moj problem je to što živim daleko od njega i žanjem gorke plodove. Moj problem što sam uopće pomislio da mogu bez oca postići više u životu. Moj problem je što sam uopće mislio da je istinski moguće uživati u životu bez oca i da će to potrajati u nedogled. Čovjek ima potrebu, kad ogoli sve, da živi u nedogled, da bude sretan u nedogled, da uživa u nedogled, da je u miru u nedogled, zar ne? To je dubinska potreba svakoga ovdje među nama. Ali očito je koprena na očima i onda čovjek ne misli šta će biti sutra, nego živi ono od danas do sutra, što se kaže. Ne razmišljajući.
Znači, ovaj mlađi sin je došavši sebi zapravo rekao ovo, moj problem je i to što sam mislio da će me i one ljuske od mahuna učiniti bar za trenutak sretnim. I rekli smo da je dobro da nije bilo nikoga ko bi mu i dao. Jer ga je to što nikoga nije bilo da mu dade te ljuske upravo dovelo k ocu. Dakle, mlađi sin je došao do situacije kad je shvatio ono što svaki čovjek treba shvatiti u nekom trenutku svoga života. Ja nemam ništa šta bi mogao ponuditi Bogu od svoje dobrote, od svoje snage. Nemam ništa. Nemam, u ovom slučaju rekao, nemam ni kuće, nemam ni novaca, nemam ni prijatelja, nemam ni zaštite, nemam ni radosti, nemam ni mira, nemam ni ljubavi. Dakle, u ovom trenutku se mlađi sin sasvim približio dolaženju k sebi. Nema više snage, nema više ideje kako izaći iz ovoga. Dalje, nemam više iluzija o sebi da znam kako se nositi sa ovim. Nemam više iluzija da mislim kako ja to mogu. Mlađi sin je, dakle, vidite, bio sve bliže. A sve što mi treba, klik, kod oca je, u ocu je, u Bogu ocu. Ali to nije sve. Pazite, ovo je važan trenutak. To nije sve. Ako pratimo pažljivo ovaj tekst, vidit ćemo, nije to sve, spoznaja ta. Ne može tek tako doći ocu. Evo, čača se vraća. Ja se vraćam. Ne vraća se čača, nego ja se vraćam. Ne ide to tek tako. Ipak je, govorimo o pravom dolaženju k sebi, ipak je nešto učinio, ipak je, blago rečeno, povrijedio oca. Dakle, dolaženje k sebi uključuje spoznaju svoga grijeha. Prvo prema Bogu, a onda prema zemaljskom ocu u ovom slučaju. Budući je u ovom slučaju zemaljski otac i slika Boga oca, onda vidimo kasnije da je mlađi sin, došavši do oca, rekao: oče, sagriješih Bogu i tebi. U isto vrijeme. Ovo je vrlo zanimljiv trenutak. Dakle, pravo dolaženje k sebi uključuje odluku. Zaotići Bogu i reći mu. Zaotići ocu, čovjeku i reći mu. Oprosti, ali iskreno. Pravo dolaženje Bogu znači pravo dolaženje k sebi. Obrnuto. Pravo dolaženje k sebi znači i dolaženje Bogu. Znači spoznaja tko je Bog otac i tko sam ja u odnosu prema njemu. Nosi u sebi odluku o povratku, znači spoznaju tko sam ja pred njim, tko je on, zatim odluku o povratku i isto tako kajanje zbog odvojenosti. Osobno, i sam sam bio među izgubljenim sinovima. Ako pratim ovu priču ovdje, pa ću nekoliko rečenica u ovom kontekstu reći. Znači, uzeo sam od Boga, krenuo sam u život i uzeo se, nisam mislio ništa loše. Niko ne misli ništa loše u počecima, ali onda učini razne loše stvari. Uzeo sam od Boga neke sposobnosti, neke talente i živio misleći da znam o životu. Da znam o ljubavi, da znam o miru, o razumijevanju, da znam o poštenju, o pravdi, da znam o vlastitoj snazi i tako dalje. I bio sam u krivu. Život čovjeka uvijek demantira.
vrijeme prođe i čovjek to može uvidjeti. Znači, trebalo je da dođem do točke kad sam znao da mogu i dalje bježati od njega ili ću se suočiti s činjenicama da mi je davao dovoljno jasne znakove već prije, da mi je dopustio vidjeti koliko sam malen, da mi je dopustio blago vidjeti koliko sam nesposoban, nemoćan, nemiran, nesiguran bez njega. Dopustio mi je vidjeti koliko sam slab, koliko sam grešan i koliko je on divan. Vidite, koliko je on divan. To je bio proces dolaženja k sebi. Danas ljudi žive kako žive. Malo bolje, malo lošije. Sve lošije. Što se pritom uobičajeno misli? Uobičajeno se, jel, u mainstreamu, misli na posao, zaradu, uređenost države, tako to. Pa se ovisno o tome kaže on dobro živi ili on loše živi. Dobro, uglavnom gledajući ovu priču i većinu ljudi uglavnom imaju krov nad glavom. Ovaj je jedva da imao mlađi sin krov nad glavom. Imaju kruha, uglavnom ljudi imaju kruha, tu i tamo malo kolača, imaju malo igara. I, gledajte, imaju dovoljno nekih ljusaka. Tu je problem. Imaju nekih sadržaja koji lako zavaravaju njihovu dušu i drže ih podalje od oca. To može biti običan vrt oko kuće. Samo da ne misli čovjek. Može biti uređenje dnevnog boravka. A kad to završi, onda ovo, pa ću ovo, pa ću ovo. Slično onom čovjeku, aha, napunio sam žitnicu, sad ću novu i tako. Luđače, još noćas mogu zatražiti tvoju dušu, kaže riječ. Čekaj, u redu, najprije glavne teme svog života. To može biti, ljuska može biti unučad. Fino pokriju, kad si tužan, samo njih dovedeš sebi, poigraš se s njima, ma ti je bolje. Je li to ključno rješenje? Je li to zavaravanje? Znači, ljuske mogu biti TV, može biti i humanizam. Na koji način? Kad čovjek daje, ima mogućnost pa daje, i na taj način on kaže, ja dajem jer se osjećam bolje i umiruje svoju dušu. Nije važno, nije poanta u životu jel se ti osjećaš bolje što daješ, nego je poanta u tome je li si kod oca ili si daleko od njega. Taj današnji osjećaj sutra neće biti dostatan. Ljuske mogu biti neki oblik religioznosti. Dobro, mogu spomenuti ovaj jedan primjer od prije nekoliko dana u jednoj južnoameričkoj državi. Je stopa kriminala dosegla neslučene razine i tamošnji nadbiskup je odlučio angažirati helikopter i u njega staviti poprilično svete vode da bi polio grad. Mene to boli. Nije smiješno, nego je tužno. Radi se o stotinama tisuća ljudi koji to piju i slične stvari. Ljudi imaju različite ljuske i kad razmislimo o tome, jako, ovaj ovdje momak ovdje je bio privilegiran što se sve to ogolilo i što je sve to. A današnji svijet ima sasvim dovoljno mogućnosti da živi od ljusaka i da tako u takvom stanju umre.
Kako da ovo mnoštvo dođe k sebi? Kako da dođu Bogu? Kristu? Da, kroz neki važan gubitak. Kao uvertira. Vidjeli smo ovdje koja je uvertira bila. To bi bila uvertira. Kroz neku nepravdu. Kroz neko razočaranje veliko. Kroz nešto što se izmakne, a bio je temelj. A događaj je pokazao da je krhki temelj. To je trenutak koji može biti uvod u dolaženje k sebi. To je trenutak koji bi trebao dovesti čovjeka, današnjeg i modernog čovjeka, da spoznaje tko je Bog, koliko je iznad svega i tko je On. To bi trebalo dovesti povratku Ocu i kajanju. Petar, kad je vidio one puste ribe, što je rekao Isusu? Udalji se od mene jer sam grešnik. Vidio je tko je Bog i kad je vidio tko je Bog, onda je vidio tko je On. I onda se kajao. Zakej, na primjer. Zašto se Zakej promijenio, onaj lihvar, carinik u Jerihonu? Omraženi. Koliko je ljudi zakinuo. Isus ulazi u Jerihon i vidi Zakeja tamo na onoj smokvi i kaže, trebam se večeras kod tebe zadržati. Ovo je bilo neočekivano. On, taj Isus, dolazi kod mene koji sam učinio svega i svačega svjesno, namjerno, ogolio sam neke ljude, neki su se ubili zbog mene. I sad taj Isus dolazi k meni. Vidio je tko je Isus, na večer je vidio nešto posebno u njemu i onda je vidio sebe i vidio da je griješio puno. Pavao je mislio, bio religiozan čovjek, mislio je da voli Boga. Ali tek kad je susreo Isusa, kad je vidio Isusa, onda je poslije toga mogao vidjeti i svoj grijeh. I onda se promijenio. Mi kršćani, koji smatramo da jesmo, u kontekstu ove teme ovdje, dođe k sebi. Gdje trebamo doći k sebi? Što to ne vidimo? To nije pritisak botuna, klik. Bog ti može govoriti danima, mjesecima, godinama, kroz jednog čovjeka, kroz neke događaje. Vrlo jasno. I čovjek to može u sebi znati. Ali ako to ne vodi ka pokajanju, ka priznanju, ka onome, otići ću ocu svome i reći ću mu ka odluci, ništa od toga. Odnosno, samo ono drugo, samo sažaljenje, samo pravednost ili gorčina unutar sebe. Ne može biti mir. Nekad ljudima kaže, slijedi trag, vidi što je to u tebi. Ti znaš, ne moraš meni govoriti. Ti znaš. Ako nije dobro, slijedi trag, idi dalje, traži. Traži Boga. Otvori mu se. Ne mogu ja to za tebe učiniti. Tada dođe k sebi i reče, ovo je djelovanje Duha Božjega. Ali čovjek se našao u situaciji da je poželio. Negdje je, u jednom trenutku, oh, ovo nije dobro. I onda Duh Sveti prodire. Čini svoje, dolazi, otkriva, govori sve što treba napraviti. Pravo dolaženje k sebi donosi pravo dolaženje Bogu. Pravo dolaženje presvjedočava čovjeka o tome tko je Isus Krist, koliko je divan, tko sam ja pred njim, koliko sam nemoćan, koliko sam grešan, da trebam donijeti odluku, da trebam mu moliti i reći, Oče, oprosti. A on uvijek čeka raširenih ruku i onda kad čovjek dođe sebi i krene prema njemu, on ga čeka, jedva čeka. I spreman je smilovat se. Bog nije kao čovjek koji lako osudi. I najbolji čovjek, tri puta ga možeš zeznuti, poslije će te prekrižiti.
I još nešto, neće imat milosrđa u sebi kad ti i najiskreniji način dođeš, najčešće. Ima jedan koji nikad neće omanuti. I to je dobra vijest. Za nekršćane, to je dobra vijest i za kršćane. Koji su udaljili od Boga, koji žive neki svoj život, doziraju Boga, stavljaju ga u određene okvire, police, a onda žive svoj život. Kriste Isuse, želim živjeti tvoj život, da ti živiš kroz mene. Pokaži mi, pojma nemam što to znači. Možda tako možem moliti, ali mi ti pokaži. Pogledaj, ili možda idem putem pogubnim, kako psalmist David kaže, povedi me putem vječnim. Smilovao se svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti, po kojemu je ovaj čovjek došao k sebi, po kojemu i svaki među nama može doći k sebi. Amen.